Ali pazite, naše vrijeme je otišlo dalje na osjećanje zavisnosti. Pazite. Ovo je ipak jedno od prirodnih osjećanja. A gdje su ti oni kolutovi dima koji izlaze, je tako, na usta pušača? Gdje su one količine narkotika koje ulaze kroz nozdrve i kroz ven? Gdje su sve one vještački usađene potrebe, oni vještački apetiti? I pazite, narkoman, pa njemu se sav život svede na dozu, znate. Sad ko ima 500 dolara, on će da koristi kvalitetniju, oni koji nemaju ništa koristit će lošu i nikakvu, ali sam mu se život svede na to. Tako božanski, široko, uzvišeno biće da se svede na zadovoljavanje jedne potrebe. Pazite, vratite pažnju, jer ako hoćemo da se borimo protiv bolesti zavisnosti, svih oblika, sad smo nabrojali samo neke, ali ima tu mnogo, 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 mnogo oblika zavisnost. Ne možemo da se izliječimo do riječju Božijom, do sviješću, znate, da je ta svjetlost, pa izađe na sunce, pa ta svjetlost i ona emituje energiju riječi Božije, znate, jer je sunce od Boga. Voda koju piješ, ako je piješ prekrstivši se, pa je piješ kao izlivanje, jer ona ne izvire iz ovoga ili onoga izvore, je tako? No iz riječi Božije, pa sve što ti zemlja rađa, je tako? Ali vidite, to će da djeluje ako budemo toga svjesni. A ako ne budemo toga svjesni, onda ćemo da se odreknemo svega toga i više vodu nećemo ni piti, znate. Sunce će nam biti dosadno, dani će nam biti dosadni i teški. U izobilju Božijih davanja mi ćemo biti gladni i žedni. Znate, šta je to? To su osobine onoga u koga je ušla tama, znate. On to prezire. I navlači nas na njegova zadovoljstva. Nudi nam svoje utjehe. Evo tebi špric, evo tebi vješala, evo tebi ja ću ga repetirati, ti uzmi, dovrši, evo ja ću ti pokazati visinu, ti samo skoči, evo, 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 evo. To su njegove utjehe, znate. Strašno, tragično, tako uzvišeno biće sa takvim potrebama da se svede, ovdje govorimo osjećanje gladi, ali kroz tu kapiju se i prođe, znate, kroz stomak ugađanje, znate, posle se ulazi u to carstvo ovih pikanterija. Čovjek se nikada ne može sav sagledati, sav vidjeti, ako se posmatra samo iz jednog osjećanja njegovog, ili iz jedne misli, ili iz jednog dijela. Da bismo ga cijelog sagledali i vidjeli, treba ga posmatrati sa gledišta Božije, jer je stvoren po liku Božijem. Samo gledan Bogom i iz Boga može se sagledati čovjek u svima dimenzijama svoga psihofizičkog bića i objelodaniti sve tajne i svoje duše i svoga tijela. Hrišćanska antropologija, za razliku od ove druge, gdje su nas sveli na majmun, pazite. Čovjek je od majmuna, pazite. Ovo drugo samo slijed. Majmun je, znate, postao čovjek, pa se iznervirao, pa je propušio, pa se razočarao, pa se navukao, pa mu i to, znate, nije bilo dobro, nije bio zadovoljan kvalitetom i odlučio da se ubije, znate. I ubijaju se, pazite, i to su posljedice. Pa, znači kako, i na tom nekom etičkom planu nisi nešto ni odgovoran, na kraju krajeva, nisi ubio čovjeka, nego majmun, znate. Onda će ti ponuditi varijantu da ćeš u sljedećoj verziji biti leptir i bit će ti mnogo lakše.